Ilača, mjesto u općini Tovarnik, u Vukovarsko-srijemskoj županiji, smješteno na putu između Vinkovaca i Tovarnika. Ucrtano je u davne karte preturskih vremena pod raznim imenima. Elijas, Sveti Ilija, Ilaš, Ilač i konačno Ilača. To malo mjesto postalo je hodočasničko središte Gospe Ilačke, jedno od naših brojnih hrvatskih marijanskih svetišta. Ono je u srcu moćne ravnice, u kojoj prošlost nikada ne prolazi. Obnavlja se u prastaroj pjesmi tvorcu, u čudesnom izvoru koji je potekao Gospinim zagovorom davne godine, o čemu piše Pavao Matijević u knjižici Draga Gospa Ilačka. Sedam godina nakon lurdskih ukazanja, točnije 1865. Evo, počela su i ovdje ukazanja. Možda taj upravo blizina, jer je to prvi izvor koji je provreo nakon Lurda i zato velika je sličnost Lurda i Ilače. I kod jednoga i kod drugog svetišta